Pozdrav drugari, evo danas imamo jedan trimer kineski, to je marka Strauss Austria, koji je čovjek nalio čist benzin, nije dodao smjesu ulja, to je smješavinu uradio kako treba. Trimer je faktički totalno uništen, tako da ga nećemo raditi. Znači, otišao je klip, cilinder, radlica, klipnjača, tako da se ne isplati popraviti. Dobio je luft po dužini radlice koje ćete to moći u nastavku videa da pogledate. Gdje je stvarno totalno uništen. A trimer je nov maltene. Šta može uraditi čisti benzin za dvotakne motore, znači koji troši mješavinu. Već sam evo, to je trimer Strauss Austria koji tako reći nisu ni loši. U njoj je promjer klipa 40, svi 40 mm, tako da nisu ni nejaki, a nisu toliko ni jaki, mada mogu opet fino raditi. Mada se na njih može montirati i veći fi klipa, znači u kompletu sa cilindrom, da dobiješ još na snazi, recimo, koji nose 44 fi, koji dobivaš negdje 5,2 konjske snage, to što se kaže 5 kW, kako ko već prevodi. Kao demonom, oni su momentalno demoni lovaj ili Bruce Guter, bilo koji Strauss Austria, oni su svi isti, kompleta dijelovi, sve su isti, može se znači staviti klip cilinder u kompletu da dobiješ jači trimer, baš isto na ovaj Strauss Austria, s tim što treba povesti računa o radlici, o klipnjači. Imaju gdje su klipnjače već dođu na njima ojačane, to jest gore na iglučastom ležaju, gdje dođe osovina deblja. A sad ću vam pokazati sve što je se desilo sa ovim trimerom i kako to izgleda, znači totalna havarija je u njemu. Znači, kao što vidite, to je taj trimer koji je za ribu, od kojeg nema faktički ništa. Klip je skroz u lošem stanju. Sad je on znači zalijepio. Vidite sam. Dole klipnjača, koja je tako isto iglučasti ležaj, sad je otišao, tako da od njega nema ništa. Šta reći, treba povesti računa o smjesi goriva, o mješavini. Ljudi, evo vidite ovdje koliko to šeta, podružni poprični taj luft koji se čuje i kuca. Maltene novi je trimer, tako i cilinder koji je skroz uništen. Vidite, unutra nema od njega ništa. Znači, skroz je on zalipio. Tako da mu ovdje pomoći nema. Evo vidite sami koliko mogu vam pokazati. Najbolje vidjeli. Tako da je čovjek odlučio da ga neće praviti, to jest gazda je ovog trimera. Kad sam mu javio šta je, kako je, uglavnom da nema od njega ništa. Mislim, ovo sve što bi morao promijeniti, klip, cilindar, radlicu,
ponome ga izišu, a trimer košta skoro toliko po ovim društvenim mrežama koliko se već oni mogu uzeti do nekih 170 maraka i tako. Već kako ko prodaje. Tako da ostaje kako jest. Možda. Možda se i odluči, možda ne, sad za sad nećemo to ništa raditi, znači ostaje kako jest. Znači, drugari moji, mnogo je bitno povest računa pri samoj mješavni tog goriva. Treba povest računa o svemu. Znači, gorivo koje sad se uzima i smjesa ta goriva što se pravi, treba biti dobro oprezan za ove dvotakne mašine, to jest motore, sve što troši mješavinu. Da ne bi došlo do ovakvih slučajeva, da ne bi imali problema sa, pošto se desilo sa ovim trimerom, znači puno se puta desi ovako i na motornim pilama gdje ljudi pogriješe zamjenu goriva, naspu čisto ili naspe naftu, budem u kanister, uz kanister gdje je nafta i benzin. Pa bude slučajeva da naspu u rezervar goriva ulja naspu. Pa dođe do problema onda paljenja i puno toga ima gdje se greški napravi. Tako da treba dobro povesti računa, znači o tim mašinama održavanje je vrlo, vrlo bitno. Sve zavisi da je, ne znam koliko kvalitet mašine, da ne znam koliko dobra. Znači, ako se ne vodi računa, normalno da će doći do prija kvara, taman da je bila profesionalna pila ili hobi pila, kako god hoće nazovite, treba da se povede računa oko tiju stvari. I vrlo, vrlo bitno, kažem, samo održavanje, podmazivanje, kardan isto. Malo ko da podmaže kad kupi komplet kardan, cijev i ovdje prenosnu glavu dole gdje ide siluk ili nož i ovdje u samom kućištu motora, to jest na prenosu, na kvačlu, na zvonu, zvonce, kako ko zove ga već pogonski ili kvačlo, što se treba redovno podmazivati i održavati u sezoni bar par puta, zavisno koga, ko već radi s time i koje nožele koristi, opterećenje koje ima, mislim na velikoj temperaturi koju u ljetnom periodu iznosi visoke temperature i do 30 stepeni recimo kod nas i u Bosni i još u nekim zemljama koje su južnije gdje je puno toplije, znači i njegova radna temperatura plus ova temperatura prirodna, znači da baš treba povesti računa baš o toj smjesi da bi imalo fino podmazivanje, da ne bi došlo do ovog ribanja. Tako da se uvijek zavisi, ima ulja, ali ulja ide uvijek 25 naprema 1 litar, recimo 25 na 5 litara, 250 ml. Bočicu sebi odrediš i opet zavisi koja je smjesa ulja, mislim koju proizvođač imaš. Na svakom bočici piše, nije ista ni masnoća tiju svi ulja, znači dvotoktola tog ulja koje koristi se za mješavinu. Trebaš sam sebi odrediti ili ako već ne zna, onda mora se posavjetovati na pumpi gdje sipa ili s majstorom da mu pročita tabelu o masnoći ulja i koju smjesu da se doda. I tako da ne bi dolazilo do ovih problema. Ovaj će ostati trimer ovako kako jest, pa ćemo vidjeti, čovjek je rekao da se ništa ne radi, jer da će izaći mnogo, jer ovdje sad sve što bi se stavljalo novo, normalno da bi se stavljali kvalitetniji dijelovi, ja ne bi stavljao one lošije, mislim nisu loši nijedni možda, za nekoga da nekog jesu. Stavljao bi skuplje, kvalitetnije, koji imaju
i termičku obradu i kvalitet klipa koji je puno bolji nego ovaj sad ovdje što je. Tako da bi onda primjer bio isto novo, se mogu raditi, sve zavisi od čovjeka, znači koliko je spreman to da uradi i da se iznese sa novcem, jel? Nekom puno, nekom malo i tako kako će biti, uglavnom vidjet ćemo, sad za sad ostaje ovako kako jest. Znači, toliko, drugari, bi bilo za ovaj video. Ostaje kako je, znači, kao smo rekli, nećemo ga raditi. A možda se čovjek i odluči, ne znam, nija, uglavnom ćemo vidjeti šta će odlučiti. Uglavnom, stoji kako će stojati, pa sad za sad, tako je. Znači, drugari moji, do sljedećeg videa, zdravi mi živi bili, pišite, komentaršite, koga šta interesuje. I ne treba se ustručavati što mogu pomoću, napisat ću, odgovorit ću. Ako kome ne odgovorim na poruku, na pitanje, može me na dobiti, ima direkt broj na mom kanalu tamo. Može ukcat na Viber, može ukcat na WhatsApp, može na Messenger, tako da me može dobiti na svim tim društvenim mrežama. Pa još jednom zdravi živi bili, pa se čujemo, prijatelji moji.